Vatreni poljud Poprište je novog derbija Supersport HNL-a. Taj epitet u 27. kolu nosi susret Hajduka i Lokomotive. Centar šut Penra Ua ide prema drugoj, evo udarca glavom i evo gola! Evo nam strilica ponovno kod lopte, sada ide na proigravanje za Mikanovića, Mikanović na prvu, Banić odbio, Penra Ua spremio! Nakon dugo vremena splitski bili svojim su navijačima priuštili mirnu utakmicu u Rapsodi protiv posrnule Gorice. Susret je to koji je dao daha Mislavu Karoglanu i njegovoj ekipi. Hvala Bogu na jednoj sigurnijoj pobjedi. Trebalo nam je to. Uspjeli smo i sačuvati neke igrače i stvarno bi ovaj put zahvalio. Neočekivani junak te pobjede bio je Yasin Benrau. Bilo je priča o njegovoj budućnosti u Splitu, ali kad je trebalo, on je asistirao i zabio. Samim time pokazao je kakav pristup treba biti kada se napokon dočeka prilika za igru. On ima jedno lošije razdoblje treninga i to neću tolerirati. I onaj moment kad je zadnja dva tjedna stvarno počeo pokazivati jednu maksimalnu ozbiljnost na treningu i uvijek kažem igraču, s klupe jednostavno svaka tvoja akcija mora vrištati, stavi me. Priliku su u obrani poharanoj ozljedama dobili mladi Bili Tići Dominik Prpić i Šimun Hrgović, koji pokazuju da se, unatoč malom broju godina, može računati na njihovu ozbiljnost u trenucima kada iskusni kolege nisu zdravi za igru. Sigurno pušta su nam standardni igrači, Hrgović i Prpić su u budućnost Hajduka. To već iduće sezone mora igrati ogroman broj utakmica. Utakmica na Poljudu protiv Lokomotive označava kraj perioda, uvjetno rečeno, lakih protivnika za Hajduk. Taj period okončan je s pozitivnim utriškom od 4 pobjede, jednog remija i prolaskom u polufinale kupa. Trijumf protiv Lokomotive pred reprezentativnu stanku zapalio bi Split do krajnjih granica. Jako teška utakmica, jedna momčad koja se bori za Evropu, polufinalu je kupa, puna samopouzdanja. Treba će nam puno bolje predstava nego danas. Susret s Lokosima, reprezentacija i onda dvomeć s Dinamom u Splitu te Rijeka u gostima. Težak raspored je pred Splićanima, a s druge strane dolazi Lokomotiva koja bez velike halabuke mirno skuplja bodove i evo je bodovno izjednačena je sa Osijekom na 4. mjestu te je u polufinalu kupa. Igrač i klub ima ambicije možda da ulovimo Evropu, znači imamo još dva natjecanja, imamo prvenstvo gdje smo blizu Evrope, imamo još i nastup u kupu također, znači tu nam fali praktički dve utakmice, tri da bi to osvojili Evropu, naravno da svi dajemo sve od sebe da bi to izvukli do kraja. U posljednjih par tjedana kod Lokomotive je viđeno nevjerojatno samopouzdanje i pobjednički gard. Nešto što kronično nedostaje klubovima iz zlatne sredine poretka. I kad ne ide sve po planu, kao protiv Slaven Belupa i Rudeša u zadnja dva kola, ipak se pronađe pravi put. Konačnici mogu biti izuzetno zadovoljni sa ova tri boda. Imamo tjedan pripreme za Split, za Hajduk. U miru ćemo raditi, znači, čitav tjedan. Upravo u ovom periodu prošle sezone Lokomotiva je šokirala Hajduk u utrci s Dinamom za naslov prvaka. Prava golijada na Poljudu i pobjeda od 4-3. Dokaz je to Lokosima da se može, ali opet treba reći da su gostovanja na Poljudu češće bila kao jedino ovo sezonsko kada je Hajduk slavio minimalno 7-0. Svako je gostovanje teško, ali svakako će biti jedna nogometna atmosfera, ja vjerujem pun stadion, znači mislim da ćemo moći uživati u toj utakmici. U posljednjem kolu protiv Rudeša u prvi plan se prometno mladi polivalentni Marin Šotiček s dva pogotka te je zadao slatke muke svom treneru. Manje više svaku utakmicu zabija drugi. Malo je Čop uzeo primat, sad je evo Marin Šotiček, nadam se da će sljedeću utakmicu neko drugi iskočiti. Da je samo zatajna Lokomotiva puna samopouzdanja pred bilo kime, pa čak i Hajdukom, dovoljno govori ova rečenica za kraj. U idućem kolu ide se na uvijek neugodni Poljud, koja su očekivanja od te utakmice? Pa mislim da ćemo biti pravi i da ćemo dobro ući u utakmicu i uzeti sva tri boda. Hrabro, sretno dalje. Hvala.
koprivnički travnjak je težak sam po sebi, a još je teže stići do bodova protiv Slaven Belupa na njemu. To znaju Riječani koji stižu u subotu osigurati pole position prije reprezentativne stanke. Domaćinski raspoloženi Slaven je ove sezone namučio sve na svom travnjaku, pa tako i Rijeku. Vodeći trojac HNL-a je slavio u Koprivnici, ali strepnja do posljednjeg trenutka bila je prisutna. Počeo je Slaven pokazivati i u gostima da može krojiti borbu za sam vrh poretka. Odlična izvedba na Maksimiru podsjetila je na pobjedu na Rujevici, kada su Slavenaši šokirali Rijeku s 4-2. Doduše, proteklog vikenda nije bilo bodova na Maksimiru, ali sigurno da je ta predstava poziv na oprez. Pogotovo kad se doda da se u kadar za ovaj dvoboj vraćaju Benedik Mioć i Antonio Bosec nakon određenih kartona. U subotu imamo Rijeku koja igra isto odlično, koja se bori za prvaka, koju vodi odlično moj prijatelj Sopić. Ali ništa, idemo iz utakmice u utakmicu. Nadam se da će se ovi igrači koji su neki odlijeđeni i ovi kartoneri će se vratiti i da budemo još jači. Nadam se da ćemo ponoviti ovu igru što se tiče napada, a da ćemo se popraviti u fazi obrane. Rijeka je na sebi svojstven način stigla do pobjede na Rujevici protiv Osijeka u prošlom kolu. Bilo je to još jedno lijepo poglavlje u knjizi pod naslovom Borba za prvaka 24. Da ne bi bilo zabune, Riječke osmice su odigrale maestralno. Toni Fruk je stvarno poseban igrač. Jako nam je falio protiv Varaždina. Ne samo on, nego i Niko Janković, koji se nadam da će ovaj tjedan se vratiti u puni trening i da će biti spreman za utakmicu u Koprivnici. Čeka se povratak Jankovića, ali kad je tu Veldin Hođa u ovakvoj formi, onda nema zime za Fjumane. Fruk je gurno loptu pokraj Neašmića, vuče i dalje Fruk, prilika je za Hođu, Hođa je potkopao i hat-trick Veldina Hođe! Mislim da nije mogao bolji scenarij od ovog i na kraju evo, sretan sam što smo pobjedili i uzeli nova tri boda. U susretima Slaven Belupa i Rijeke bilo je zaista upečatljivih trenutaka ove sezone. Hoćete lobove Mioća i Hođe na Rujevici, koji su ostavili nogometni puk bez riječi. A evo sada prilike na drugoj strani, Mioć je sam ispred Labrovića, Mioć finesa za 2-0 u 70. minuti. Ili s druge strane, kako ga je sam trener prekrstio, Kristijana Galešića, o kojem kruži legenda da i dalje dribla sve što hoda u smjeru Koprivnica Bjelovar. Galešić, Vuče, Galešić, još osvojio puno terena, Galešić u 16. gol! Mislim da u HNL-u svaka utakmica je nova priča i da se treba posebno pripremiti za tu utakmicu. Idemo u Koprivnicu, ja se nadam da će travnjak biti u dobrom stanju, pošto je vegetacija sad malo živnula i ništa, pripremati se od utorka i ko će koga. Utakmica za poželjet, favorizirani gost u borbi za naslov prvaka i raspoloženi, neugodni domaćin koji je dokazao da može pokvariti feštu na Kvarneru. Pa da vidimo tko će koga. Nakon grčke tragedije protiv PAOK-a, Dinamu preostaje samo vidati rane iz konferencijske lige. Melem dolazi u obliku Rudeša. Koliko jedna utakmica mijenja stanje u momčadi, da se vidjeti upravo po Dinamovim evropskim prezentacijama. S jedne strane, pobjede su modrima davale veliku sigurnost u domaćem prvenstvu, a s druge, ovakvi porazi odražavali su se i na stanje u domaćem dvorištu. Kada se što smo pobjedili, nismo izašli pravi primiti. 5 gola po meni je sramotno, tako da ne znam, moramo izaći jači iz ovoga i okrenuti prvenstvo i osvojiti prvenstvo. Modri više ne vode bitku na 3, već na 2 kolosijeka. U jeku velike borbe za naslov prvaka, susreti poput ovog protiv Rudeša ne ostavljaju previše izbora, osim potvrde unaprijed upisanih bodova. Imamo dva dana, procijeniti dobro ko će imati dobru energiju. Jasno je da nam je prvenstvo majka i da moramo sve napraviti da u nedjelju uzmemo tri boda. Rudeš je prava duta varalica Supersport HNL-a. Koliko god svi mislili da bi trebali protiv njih prolaziti poput Dinama u njihovom prvom međusobnom susretu koji je završio s grčkih 5-1, toliko su s druge strane momci sa zapada metropole znali zakomplicirati život favoritima. Što se tiče Dinama i ti velike ekipa, vidjeli ste da i protiv njih smo mi bili u nekim knap situacijama, uvijek su isto tako neke sitnice lomile utakmicu, sjetite se i Zagreba, Maksimira pa i Hajduk čak
imali smo neku šansu u 95. minuti, pa Rijeka zadnja utakmica u kupu. Znači, mi smo bili tu blizu, ali opet vam kažem, opet te nijanse kvalitete idu na stranu takvih klubova i takvih igrača i to je normalno, mi ćemo pokušati parirati. Nitko ne bježi od razlike u kvaliteti koja je premoćna na Dinamovoj strani, ali zlu ne trebalo, vratit ćemo se na borbu za naslov prvaka prije svega 2 godine. Također se igralo 27. kolo, također na Kranjčevićevoj, također nakon teške utakmice usred tjedna. Također favoritu je bio protivnik posljednje plasirani klub, ali je tada Rijeka na 2 boda od vrha pukla protiv Dragovoljca i posljedično ispala iz borbe za naslov prvaka. Tako da, ne otpisujte otpisane do posljednjeg Sučevog zvižduka. Utakmica je završena, Varaždin je prokockao 2-0 protiv Istre. 3-0 poraz iz perspektive Osječana koji će sreću potražiti u idućem kolu na domaćem terenu protiv Varaždina. Tko će pjevati Grad na Dravi danas slavi u petak navečer? Osijek ili Varaždin? I jednima i drugima nasušno treba jedna pobjeda. Nijedni ni drugi ne briljiraju u posljednje vrijeme. Ono što im je zajedničko je da su u ovoj polusezoni svladali Rudeš, a Osijek je još nadjačao Goricu. Dakle, samo 2 momčadi s najlošijom formom padale su pred Osijekom i Varaždinom. Osijek od kuće dobro igra i sad protiv Dinama. Prošlo kolo su odigrali odlično, tako da još jedna od nizu zahtjevnih utakmica. U dosad odigranim međusobnim susretima nije bilo pobjednika. U oba ta dvoboja Osijek je ušao u ulozi favorita, ali je na kraju hvatao za ostatak te je čupao bod. Stiže Varaždin, to je zaista nama jako bitna utakmica. U jako onako teškom trenutku, jedna momčad koja igra jako dobar nogomet, rezultati to po njihovo žalost ne pokazuju, ali mislim da su oni na Rujevici ovdje. Kad smo radili analizu, odigrali su zaista fantastičnu utakmicu, dobili su 2 gola iz prekida, ali su bili mnogo čemu dominantniji od Rijeke. Ono što veseli trenera Osijeka Zorana Zekića je povratak Ramona Mjereza u napad nakon odrađenih kartona. Po drugi put ove polusezone nije igrao i u oba slučaja Osijek nije zabio ni pogodak. Eto koliko znači svom timu. A zanimljivo, ove sezone je upravo on u oba slučaja donio Osijeku bod protiv Varaždina. S druge strane, sigurno da su Varaždinci opušteniji u ovom dvoboju jer nemaju toliki pritisak kao Osijek koji pošto poto mora uzimati bodove u borbi za 4. mjesto. Ipak Osječani su posebno motivirani doma. Na novoj Opus areni samo su Dinamo i Hajduk slavili. Za sve ostale, ovaj stadion je još uvijek neosvojena tvrđa. Sigurno da su domaćini bliže tome da tako i ostane nakon utakmice u petak. Derbi rogatih na rasporedu je na pulskoj La Bomboneri. Pa da vidimo tko je tvrdoglaviji, solidni domaćini ili posrnuli Turopoljci predvođeni novim trenerom Rajkom Vidovićem. Trenerska kora kruha iznimno je tvrda. Nažalost, to se pokazalo i u slučaju trenera Dinka Jeličića. Ljetos je uskočio u Goricu preko noći nakon odlaska Željka Sopića u Rijeku. U prvih 12 utakmica upisao je fenomenalnih 8 pobjeda, uključujući i one protiv Dinama i Hajduka, 2 remija i tek 2 poraza. To je jedno lice, drugo je u drugih 12 utakmica. Tek 1 pobjeda protiv Slavena, 1 remi protiv Istre i čak 10 poraza. S druge strane, ako se netko namijenja od trenera, onda je to Istra. Paolo Tramezzani i dalje dobro gura sa svojom momčadi. U 5 utakmica ima 2 pobjede, 1 poraz i 2 remija, uključujući i sjajni povratak protiv Varaždina u zadnjem kolu. Nobody make a gift. To us, everything that we want to take, we have to fight for take. We have to believe. So good react, because it was no easy today. But also we know that we don't do nothing. We are not satisfied. We have to work to prepare in a very good way the next game against Gorica.
Upravo pod njim Istra je igrala u kratko vrijeme protiv prva dva susjeda u poretku iznad zeleno-žutih, Varaždinom i Slavenom, te je protiv oba remizirala. Želja je tu za hvatanjem Gorice na šestom mjestu, koja bježi 4 boda. We are 9 on the league, so if we are 9 till the moment we will 9, we have to fight. If we want to take a position in front of us, we have to fight. There is no another road, I don't know another way. I want to see the spirit that I saw in this four game. Pozitivna trenerska šok terapija vidljiva je u Puli. E sad, vidjet ćemo što može trenersko ime u nastajanju Rajko Vidović. U nižim ligama se dokazao, a sada ćemo vidjeti koliko može protiv plejade trenera s kojima i protiv kojih je nekada igrao.